mislim da smo mi gospodina Vulina proglasili nepoželjnom osobom u onoj jednoj specifičnoj situaciji kada se isto ovako na neki sličan način nastojalo dovesti Hrvatsku pred gotov čin gdje su trebali vojnici doći u Jasenovac. Uvijek je nekako Jasenovac na početku, uvijek neko tamo hoće doći, a da mi to ne znamo ili ne čujemo ili ne primijetimo, što je po meni malo smiješno. Dakle, ako se nešto kani raditi konstruktivno, ako se kane smanjivati tenzije, ako se kani normalizirati relacije, ako se govori o tome da postoji sloboda kretanja, da smo mi, da su oni na europskom putu, da smo mi europska država, pa onda trebamo usvojiti europske manire. Dobar dan, mi bi došli, kad bi vam pasao, imam neki dobar kontekst, imam možda neki širi kontekst, dakle ne može se dolaziti u državu kada, kako se nekome prohtije, na način koji nije privatni posjet. Privatni posjet znači ako ja odem sa obitelji, recimo na ručak u Otočnice i pošalje se nota, Slovenci znaju da smo tamo, pojedemo ručak i vratimo se nazad. I niko ne zna. To je privatni posjet. Ovo nije privatni posjet. Ovo je posjet jednoj javnoj ustanovi, koliko sam ja shvatio da je trebao biti. Navodno je posjet Pakracu, isto neslužbeno. Prema tome, to sve skupa onda dobiva neku drugu dimenziju. To nije privatni, to nije posjet rodbini, to nije odlazak na ročnu, to nije odlazak na nešto što je nekako kratko karakter. To je nešto drugo. I to u zapravo. Mislim da je svakom jasno razlika između privatnog posjeta i posjeta ovog vrsta. A ovo, cvijeti, to sve okej. Okay. Samo se treba dogovoriti kad treba, kad se može.